Učenici, lijep pozdrav svima. Danas ćemo govoriti o sintaksi i općenito svemu vezanome za nju. Do sada smo već govorili o promjenjivim i nepromjenjivim vrstama riječi koje su vam do sada već poznate i nastavljamo dalje sa sintaksom, a kasnije i sa samom rečenicom. Na samom početku, kada želimo reći rečenicu, na primjer, danas učim gramatiku, razmislite što ste zapravo morali učiniti prije nego što ste uopće prenijeli nekome od vaših prijatelja tu poruku. Dakle, prije svega odabrali ste neke riječi, dakle odabrali ste ove tri. I danas, i učim, i gramatiku iz sveopćeg dakle, rječnika kojeg posjedujete, ali između ostalog, dakle iz vašega vokabulara, ali između ostaloga ste i iskombinirali, dakle razmjestili ste te riječi unutar rečenice, dakle smjestili ste određeno glagolsko vrijeme u određenu glagolsku osobu, odnosno postavili ste riječ gramatiku u određeni padež, dakle vi ste iskombinirali te riječi u jednoj rečenici. Dakle, ti odnosi koje se događaju između riječi tiču se odabira riječi i to su ti takozvani paradigmatski odnosi. Njih prikazujemo na vertikali. Dakle, ako pogledate rečenice poput Ivan skuplja knjige, učenik skuplja knjige, dječak, odnosno brat skuplja knjige, vidite i sami da smo mogli odabrati bilo koje od ove četiri riječi. Međutim, eto, mi smo se dakle, odlučili smo se za jednu od njih i ostale smo također riječi odabrali i razmjestili smo ih unutar rečenice, dakle kombinirali smo ih i to su takozvani sintagmatski odnosi i oni se prikazuju na horizontali. Dakle, na horizontalnoj osi i tiču se dakle toga razmještaja u rečenici. Razmotrimo još malo samu rečenicu i riječi unutar rečenice Ivan skuplja knjige. Vidimo sami da ta rečenica ima i subjekt, i predikat, i objekt. Dakle, subjekt bi bio Ivan, predikat skuplja i objekt knjige. Sveukupno bi to bila jednostavna proširena rečenica. Dakle, ima samo jedan glagol. Pa između ostaloga ta jezikoslovna disciplina koja proučava rečenicu zove se sintaksa, a njezin je predmet proučavanja rečenično ustrojstvo. Nadalje, ostat ćemo još malo kod iste rečenice pa ćemo razmotriti sintaktičke jedinice koje se ondje javljaju. Dakle, kad tu rečenicu promotrimo unutar, dakle kad promotrimo njezine sastavnice, vidimo da se sastoji od nekoliko riječi. Dakle, tri su riječi, to je vlastito ime Ivan, glagol skuplja i knjige opća imenica. One dakle imaju određenu službu u rečenici. Sveukupna rečenica označava sporazumijevanje. Ona je dakle potpuna i razumljiva obavijest koja nam služi da bismo uopće mogli prenijeti dakle nešto nekome i dakle to je sintaktička jedinica koja je namijenjena upravo tome, dakle sporazumijevanju. Kada pogledamo recimo ovaj izraz skuplja knjige, to je takozvana sintagma, odnosno spoj riječi. Riječ je o najmanje dvije povezane punoznačne riječi, a riječ punoznačno znači da imaju i leksičko, dakle stvarno, i gramatičko značenje. Eto, tako da znate o čemu se točno radi. Nadalje, pojavljuju se određene gramatičke veze među članovima sintagme, ali da bismo došli do toga, najprije moramo potvrditi što sve to mora zadovoljavati određena sintagma da bi se uopće tako zvala. Najprije, da bi riječi uopće tvorile sintagmu, moraju biti najmanje dvije. Drugo, moraju biti punoznačne i treće, moraju biti međusobno povezane. Pa kad recimo promotrite izraz u školu,
Smatrate li da da te dvije riječi tvore sintagmu? Dakle, pokušajte malo razmisliti sami. Činjenica je da ovdje nije riječ o sintagmi, upravo iz tog razloga što je u riječ koja nije punoznačna. Dakle, riječ je o prijedlogu koji ima samo gramatičko, a ne leksičko značenje. I ono što je zapravo još bitno reći za samu sintagmu jest to da se ona sastoji i od glavne i od zavisne sastavnice. Pa ćemo to prikazati na vrstama gramatičkih veza. Prvo predstavit ćemo sročnost, odnosno kongruenciju. Tu možemo vidjeti da se riječi podudaraju u rodu, broju i padežu. Dakle, u izrazu moja sestra, glavna je sastavnica sestra, zavisna moja. I dakle, i moja i sestra imaju podudaranje i u rodu, i u broju, i u padežu. Recimo, neki još primjeri bi bili dobra djeca, djevojka, svečanu pjesmu, bijelim plaštem, dakle tu sve vidimo da se radi o sročnosti. Nadalje imamo upravljanje, kada glavna sastavnica upravlja gramatičkim svojstvima zavisne, dakle imamo izraz skuplja knjige, pritom je ovo skuplja glavna, a knjige zavisna sastavnica, dakle vidimo kako zapravo glavna utječe na to kako će zavisna sastavnica izgledati. Neki od tih primjera takvih sličnih su recimo obraniti grad, preskočiti ogradu, sjetiti se ljeta, napisati zadaću itd. Dakle, to su sve primjeri upravljanja, odnosno rekcije kao jedna od vrsta gramatičkih veza. I na kraju imamo pridruživanje, pa uzmimo u obzir rečenicu moj brat rado skuplja knjige. I uzmimo u obzir ovu sintagmu, dakle rado skuplja. Činjenica je ta da je ova zavisna sastavnica nepromjenjiva i dakle ona kao takva ne može se promijeniti, ona je takva kakva je i jednostavno ne može se izreći na bilo koji drugi način. I upravo zbog toga je tu riječ o pridruživanju. I isto tako, dakle, što se samoga pridruživanja tiče, tu možemo recimo još izreći neke primjere poput čitati glasno, početi čitati, čitati sjedeći ili recimo udariti jako itd. Dakle, vidimo da su uvijek zavisne sastavnice takve da se ne mogu promijeniti i to je bitna odlika pridruživanja kao treće vrste gramatičkih veza. I kao zaključak na sve zajedno, dakle, govorili smo o paradigmatskim i sintagmatskim odnosima, govorili smo također o sintaksi, o rečenici, o tome što je riječ, što je spoj riječi, odnosno sintagma, kakve gramatičke veze među članovima sintagme mogu biti, pa ćete odgovoriti na popratna pitanja i pokazati koliko ste razumjeli ovo gradivo. Do sljedećeg javljanja, čujemo se. Pozdrav!